Samo radostan čovjek može stvarati dobro na ovome svijetu. Samo radostan čovjek može druge ljude učiniti radosnima i biti istinski ispunjen. A Bog daje vino što razvedruje srce čovječje. A radosni su bili i sudionici 28. sabatine, međunarodnog susreta vinogradara i vinara koji je u studenom ove godine održan u Malom Lošinju. Primorsko-goranska županija te otoci Lošinj i Cres po prvi put su ugostili preko 1000 vinogradara i vinara, stručnjaka i znanstvenika, političara i medija koji čine obitelj sabatine. A kao zahvalu za dobrodošlicu, sabatina je donijela lozu, vina i svoja znanja o vinu. Sabatinu organiziraju Zadružni savez Dalmacije i Hrvatska udruga vinarskih gradova. Tijekom trodnevnog programa ove manifestacije održana su brojna predavanja, radionice i degustacije. Sabatina više nije samo dalmatinska, sabatina je od cijelih vinara Hrvatske i svi vole ovdje doći jer je to najljepša manifestacija vinarstva u Hrvatskoj. Sudjelujemo na svim natjecima, tako smo se odlučili doći na sabatinu, zato jer je konkurencija i velika i prepoznato je ocjenjivanje. Na sajmu vinogradarstva i vinarstva burzi i izložbi vina predstavilo se više od 400 tvrtki, zadruga, obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i udruga. Pored sudionika iz Hrvatske, sabatini su se pridružili i brojni vinari i vinogradari s područja Bosne i Hercegovine, Slovenije, Crne Gore, Makedonije, Srbije i Italije. Drago mi je doći među prijatelje, da tako vinogradari i vinari su zaista ljudi otvorenog srca. I evo, mi dolazimo iz Bosne i Hercegovine kao Federalni agromediteranski zavod, jedan od suorganizatora. Tako da jedna suradnja sa Zadružnim savezom je zaista na razini, na vrhunskoj razini. Oni dolaze k nama, mi k njima kao prijatelji prijateljima. S druge strane, želim kazati nešto o našim vinarima, vinogradarima. Večeras mi je bilo izuzetno drago slušati vas kako čitate da imamo i broncu, i srebro, i zlato za žilavku, blatinu, likere itd. S obzirom da je zavod našim vinarima zaista jedna kuća, mi jesmo jedna kuća, oni dolaze kao u zavod, kao u svoju kuću, priznanje njima je zaista priznanje i nama i ja moram otvoreno kazati, u zadnjih nekoliko godina, odnosno evo 10-15 godina, razina naših vina je u uzlaznom trendu i sada mogu slobodno reći da smo dostigli razinu kvalitete europskih vina, što ne znači da ne može biti još bolje. Mnoge životne priče ispričane su upravo na sabatini. Mnogi projekti započeli i dan danas traju upravo zbog sabatine. Izgradilo se zajedništvo koje je više od onog poslovnog i zato je sabatina nezaobilazna za sve koji imaju doticaja s proizvodnjom vina i jakih alkoholnih pića. U ozračju zajedništva sabatinu je otvorio izaslanik predsjednika vlade i ministra poljoprivrede Krunoslav Dugalić, ravnatelj Hrvatskog centra za poljoprivredu, hranu i selo. Zahvaljujemo sabatinu 2018. otvoreno. Dobrodošlicu sudionicima sabatine iskazali su predsjednik Zadružnog saveza Dalmacije Lordan Ljubenkov te domaćini, zamjenik gradonačelnice grada Malog Lošinja Anton Edić i predstavnik Primorsko-goranske županije Dalibor Šoštarić.
Nazočnima su pozdravnu riječ uputili i ravnatelj Hrvatske poljoprivredno-šumarske savjetodavne službe Zdravko Tušek te državni tajnik u Ministarstvu turizma Frano Matušić. Mnogi stručnjaci su značajan dio radnog vijeka proveli uz Sabatinu, te je obogatili svojim znanjima i iskustvima. Drugi su svojim primjerima doprinosili razvoju vinogradarstva i vinarstva. Sabatina prepoznaje njihov trud, te ih nagrađuje osobnim i kolektivnim priznanjima. Ove godine priznanje Stanko Ožanić za životni doprinos u unapređenju vinogradarstva i vinarstva zaslužio je Slobodan Čapin iz Erduta. Priznanje Stjepan Bulić za životni doprinos u unapređenju vinogradarstva dodijeljeno je profesoru dr. Ivanu Pejiću iz Zagreba. A priznanje Mate Bobanović za višegodišnji samoprijegoran rad u vinogradarstvu i vinarstvu Mariji i Jozi Pecutić iz Smokvice na otoku Korčula. Iako smo u mirovini, nismo napustili lozu i vino jer to nikad nećemo dok budemo mogli raditi. Imamo malo obiteljsko gospodarstvo, OPG JMJ, tu smo već i uključili našu čer. Mislim da ima dovoljno interesa, mi ćemo pomoći koliko budemo mogli i neka nam živi OPG JMJ. Priznanje uzornom vinogradaru koje dodjeljuje Hrvatski poljoprivredni zadružni savez zaslužio je Ivan Katunar iz Vrbnika na otoku Krku. Dok je poveljom Zlatan Plenković, mladi vinogradar i vinar nagrađen, Nikola Mirošević, mlađi, iz Blata na otoku Korčula. Zlatan Plenković je veliko ime hrvatskog vinogradarstva i vinarstva i izuzetno sam ponosan na to. Moj odluka da završim studij agronomije je krenula relativno od mladih srednjoškolskih dana. Nju sam okrunio s povratkom na otok, diplomom i povratkom na otok i ženitbom za također ženu agronom koji eto, zajedno smo zasnovali obitelj na otoku, zajedno živimo i radimo struku i to nam je velika ljubav. Vinarske zadruge su oduvijek imale važnu ulogu u razvoju vinarstva Hrvatske. Uz otkup grožđa i proizvodnju vina, one su zaslužne i za ostanak mnogih mladih obitelji u ruralnim sredinama. Na ovogodišnjoj Sabatini priznanje Hrvatskoj vinarskoj zadruzi dodijeljeno je poljoprivrednoj zadruzi Postup iz Donje Bande. 50 godina zaštite Postupa, 60 godina zadruge, nosimo to ime. Dobili smo i neke ozbiljne nagrade s tim vinom. Jedno od najboljih priznato, najboljih hrvatskih crnih vina. Nadamo se da će biti još bolje, gore neće biti sigurno. I evo, trudit ćemo se dalje da ponosno nosimo ime Postupa. Poticanju održivog razvoja i unapređenju kvalitete života u ruralnim sredinama danas svakako doprinose i mediji. Zlatno pero Sabatine za afirmaciju vinogradarstva, vinarstva i Sabatine kroz medije ove godine na 70. obljetnicu emitiranja dodijeljeno je emisiji za selo i poljoprivredu Hrvatskog radija koja se emitira još od davne 1948. godine i jedna je od najslušanijih radioemisija. Nagradu su preuzeli urednici emisije Martin Vuković i Mirta Milas. Razvoj vinogradarstva na pojedinom području uvelike ovisi i o potporama jedinice lokalne i područne samouprave. Područje današnje Splitsko-dalmatinske županije baštini bogatu vinogradarsko-vinarsku prošlost staru oko 2500 godina, a županija i danas kontinuirano financijski podržava proizvođače u podizanju novih nasada, te daje potporu razvoju vinogradarstva i vinarstva Srednje Dalmacije. Stoga je Splitsko-dalmatinskoj županiji ove godine sasvim zaslužno dodijeljena Zlatna amfora Sabatine za doprinos razvoju vinogradarstva na svom području. Zaista smo sretni jer ovo je jedno priznanje koje nas ohrabruje za dalje naše projekte, programe u razvoju vinogradarstva. Imamo više programa i programa počevši od samih nabavki sadnica, edukacije, rješavanje pristupnih cesta, participacija u subvencijama osiguranja, edukacija samih vinogradara, OPG, turizam i vinski putovi. Znači, sve su to programi koje činimo i nadalje ćemo činiti, osnažit ćemo sa dodatnim sredstvima jer
kao svako priznanje, ovo je ujedno jedna obveza, evo, da smo izgradili jedan kvalitetan temelj za razvoj vinogradarstva i da kanimo i zasigurno ćemo dalje razvijati ovu uspješnu granu koja je specifična za Splitsko-dalmatinsku županiju. More, sunce, turizam, vino, masline, to je naša posebnost i zasigurno ćemo dodatno uložiti energije financijskih sredstava da dođemo, evo, na još veću razinu i što najvažnije da mnogi ljudi na poseban način, mladi ljudi upravo od proizvodnje vina i bavljenja vinogradarstvom ostvaruju svoju egzistenciju i ostaju na ovim prekrasnim prostorima. Iza svečanog otvaranja Sabatine održana je radionica Stare sorte inovativna vina pod vodstvom doktora znanosti Gorana Zdunića iz Instituta za jadranske kulture i melioraciju krša. Ove godine doktor Zdunić izvukao je iz zaborava stare sorte Hrvatskog primorja poput Verdića, Mejskog belog, Divjaka, Sansigota i Debejana. Predstavljanje ovih vinskih sorti bilo je ujedno obogaćeno i kušanjem sireva. Drugi dan Sabatine obilovao je informacijama iz znanosti i struke. Na Saboru vinogradara i vinara govorilo se o vinogradarstvu i vinarstvu regije Primorska Hrvatska, o prometu vina u Republici Hrvatskoj, o kreditnim programima za financiranje EU projekata te o novitetima u zaštiti vinove loze. Na vrlo posjećenom znanstveno-stručnom skupu u organizaciji Agronomskog fakulteta iz Zagreba, kojim redovito moderira profesor dr. Edi Maletić, čulo se niz interesantnih i aktualnih tema poput utjecaja klimatskih promjena na vinogradarstvo i vinarstvo, održavanja vinograda na melioriranom kršu, problema sa zlatnom žuticom. Tijekom Sabatine hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir održala je panel na temu Budućnost zajedničke poljoprivredne politike Europske unije, na kojem je ukratko predstavila novosti u novom prijedlogu ove najdugovječnije politike Europske unije s posebnim naglaskom na vinski sektor. Kad je riječ o vinskom sektoru, pred njih se neće stavljati novi zahtjevi, ostaće slični ciljevi i intervencije kao što su bile u sadašnjoj zajedničkoj poljoprivrednoj politici, a prema proračunu godišnje bi trebalo biti u vinskoj omotnici za Hrvatsku oko 10,4 milijuna eura. Ono što muči naše vinare i vinogradare, ali općenito poljoprivrednike, je pitanje nepoštene trgovačke prakse, nelojalne konkurencije, prevelikog uvoza, nedovoljnih kontrola, gdje u stvari
pošten čovjek koji cijele dane radi na svojoj zemlji, počesto bez godišnjeg odmora i bez mogućnosti da predahne, je stisnut sa svih strana, jer u stvari ono što dolazi iz uvoza je vrlo često lošije kvalitete, ali je cijenom također puno niže. Postavlja se pitanje čime je to grožđe ili voće, povrće, sve ono što stiže iz uvoza iz trećih zemalja tretirano. Je li to u stvari dovoljno dobro za naše potrošače? Je li to dobro za zdravlje naših potrošača? I u tom smislu mi je drago da je Hrvatska donijela na moju inicijativu Zakon o suzbijanju nepoštene trgovačke prakse, za koje želim da se počne konačno i provoditi, ali isto tako i da na evropskoj razini je ta moja inicijativa poduprta i donijet ćemo direktivu o suzbijanju nepoštene trgovačke prakse kako bi jednom za svagda tom stali na kraj. Na radionici o vinogradarsko-vinarskoj struci, aktualno i popularno, nije iznenadila činjenica da se tražilo mjesto više. Uz vodstvo profesora doktora Bernarda Kozine, ova radionica uvijek je interesantna i aktivna uz vođeno i interaktivno kušanje različitih vina. Stručni skup savjetodavne službe svojim je praktičnim i aktualnim temama ponovno privukao veliki broj zainteresiranih slušatelja. Vođeno kušanje mladih vina još je jedna praktična i edukativna radionica na Sabatini. Moderator dr. Goran Zdunić vodio je kušanje mladih vina koja su dostavili proizvođači, te u interakciji sa sudionicima radionice davao mišljenje o vinu. Zadružna ura, na kojoj se tradicionalno susreću predstavnici zadruga, mediji te predstavnici tijela državne vlasti i javnih ustanova, bila je izvrsna prilika za obilježavanje 120. obljetnice postojanja i kontinuiranog djelovanja poljoprivredne zadruge Kuna 1898. Subotnje jutro i studijski obilazak na Sabatini uvijek se sa nestrpljenjem očekuje. S pet autobusa sudionici Sabatine uputili su se u razgledavanje gradova Malog Lošinja, Osora i Cresa. Mali Lošinj zaista je s razlogom top destinacija koja privlači turiste iz cijelog svijeta. Obilazak muzeja Apoksimena, miomirisnog otočnog vrta i centra grada, kroz šetnju i upijanje mirisa mora i bilja, doživljaj su koje će sudionici Sabatine sigurno dugo pamtiti. Osor, kojeg s razlogom nazivaju grad muzej, nešto je što se ne smije propustiti, posjetiti i vidjeti. I nije se propustilo. Nakon razgledanja ljepota otoka Malog Lošinja, sudionici Sabatine su se autobusima uputili prema Cresu. Posjetili su poljoprivrednu zadrugu Crese, gdje ih je dočekao upravitelj zadruge Mateo Ferarić. Naša poljoprivredna zadruga, osnovna djelatnost je uzgoj ovaca i prerada maslina. Osnovana je daleke 1945. godine i sa više ili manje uspjeha posluje do danas. Zadruga broji 59 članova zadruge i 22 zaposlenih. U sklopu zadruge znači imamo uljaru, punionu, klaonicu i mesnicu. Nemamo vlastite maslinike, ali imaju zadrugari maslinike. Ove godine smo zajedno sa županijom posadili jedan ogledni maslinik od 150 stabala autohtonih primorsko-goranskih maslina, a nadam se da ćemo druge godine saditi i vinograd sa autohtonim sortama domaće loze. Nakon obilaska zadruge šetnjom preko Creske rive, sudionici su došli do restorana Nono Frane, gdje je upriličen domjenak uz kušanje autohtonih vina udruge Žlahtina s otoka Krka. Svečano uručivanje priznanja i proglašenja šampiona vrhunac je svake Sabatine. Ove godine na ocjenjivanje je pristiglo ukupno 415 uzoraka vina i jakih alkoholnih pića iz Hrvatske i inozemstva, koje je u različitim kategorijama ocjenjivalo čak 9 povjerenstava i 50 ocjenjivača.
Nijanse su odlučivale o onima koji su ponijeli šampionske pehare za najboljeg od najboljih. Najbolje mlado crno vino je Sira 2018. OPG Bože Bačića iz Podgrađa. Dvostruki razlog za slavlje imao je OPG Vinarija Škaulj iz Nadina, nagrađeno za najbolje mlado bijelo vino Chardonnay 2018. i za najbolje otvoreno crno vino Cabernet Sauvignon Berbe 2016. Najbolje ocjenjeno otvoreno bijelo vino je Žilavka 2017. Zdenka Milasa iz Ljubuškog, Bosna i Hercegovina. Ovo je treći nastup na Sabatini i treći put smo šampioni sa Žilavkom. Zaista smo presretni. Velika radost za mene, za moje suradnike, obitelj i zaista uživamo. To je obiteljski proizvod. Moja supruga sudjeluje u tome i tri moja sina, na koje sam ponosan. Nastavljamo tradiciju naših predaka i izabrali smo moto za tradicija, vječna inspiracija. Trodnevni bogati program Sabatine završio je svečanim uručivanjem priznanja za kvalitetu i izgled buteljiranih vina i jakih alkoholnih pića. Najboljim hrvatskim otočnim proizvodom proglašen je rogač rakija Nature Antunović iz Orebića. Vice šampion bijelih suhih i polusuhih vina je Chardonnay 2017. Iločki podrumi DD Ilok. A vice šampion crnih suhih i polusuhih vina je Cabernet Sauvignon 2015. Poljoprivredne zadruge Maslina i vino iz Polače. A šampioni 28. po redu Sabatine bili su za izgled proizvoda Andrija Vinjak, podrumi Andrija d.o.o. Čitluk, Bosna i Hercegovina. Andrija Vinjak je ujedno najbolje ocijenjeni proizvod u kategoriji rakija i destilata. Dobili smo nagradu evo za vinjak XO Andrija koji je odležao u hrastovim bačkama 7 godina i 8 mjeseci, dvije destilacije. Znači, ja sam sretan i znači dobiti šampiona i u kušanju vina, a u izgledu boce i pakiranje, to je jedna velika stvar. Šampion kvalitete jakih alkoholnih pića je liker od Aronije, OPG Luka Bilušić, Zagreb. Šampion bijelih, suhih i polusuhih vina, ujedno šampion vina sorte Pošip, je Pošip Zure 2017. Obrt Zure Lombarda, otok Korčula. Šampion crnih, suhih i polusuhih vina, ujedno šampion vina sorte Plavac, je Dingač Selection 2010. Dingač, poljoprivredna zadruga i vinarija iz Potomja. Kod nas iz Potomja se očekuje da uvijek proizvodimo jako dobra vina, međutim ona uvijek je iskušenje kada vino staro 8 godina iznesete pred ocjenjivače, gdje su u konkurenciji i mlađa vina i druge sorte i teško je biti uvijek ono, nekako u vrhu. Ali evo, potvrda je da se to može, potvrda ako se vrijedno radi cijelo to vrijeme, ako se vino njeguje, čuva, održava u primjerenim uvjetima, da se može zadržati ta razina kakvoće i nakon 8 godina. Šampion bijelih, slatkih, predikatnih i desertnih vina i najbolje ocijenjeno vino je Traminac Ledeno vino 2009. Mistna vina DOO Trnava. Zahvaljujući obroncima planine Dilj, mikroklimatskim uvjetima, odličnoj podlozi i kroz povijest radu ljudi i njihovom znanju, mi danas koristimo tu vinsku baštinu. Poznati smo po proizvodnji, osim ovih redovnih vina i predikatnih vina, ledene berbe i izborne berbe. Još imamo tradiciju proizvodnje i rakija. Predikatna vina spada u kategoriju onih vina kada grožđe na trsu ostane čitavu jesen. Ukoliko jesen bude suha, čekamo zimu, kad temperatura bude 3 dana minus 7, to grožđe se bere onako ledeno, puno šećera, grožđica ona lijepa i dobijamo ovu kapljicu koju smo ovdje i prezentirali.
Ovu sabatinu smo započeli sadnjom spomen loze. A završavamo je sadnjom pokaznog vinograda. Marijana Petir, hrvatska zastupnica u Europarlamentu u suradnji sa Zadružnim savezom Dalmacije, poklonila je poljoprivrednoj zadruzi Cres 500 sadnica vinove loze autohtonih sorti s ciljem sadnje pokaznog vinograda i davanja impulsa ponovnog razvoja vinogradarstva i vinarstva na otoku. Jer gdje je loza, tu je i život. Sabatina je poseban doživljaj, posebno iskustvo. Ovi vinom blagoslovljeni dani doista otvaraju uvid u jedno zajedništvo. Zajedništvo u kojem se ostvaruje napredak vidljiv u brojnim pričama ljudi koji žive sa lozom i vinom. U spoju znanosti, struke, proizvođača i medija događaju se prijateljstva i projekti. Izvrsno smo prihvaćeni u Primorsko-goranske županije, te otoka Lošinja i Cresa. Imali smo 4 nezaboravna dana i imamo vrlo vrijedne zaključke u vezi zakona o vinu koje ćemo poslati u javnost i dežurnim institucijama ovlaštenim koje će evo onda nastojati da se i te zaključke provede u djelo. Ovdje su vinogradari, vinari, struka, mediji i zajedno smo ova 4 dana uz proslavu završetka berbe donijeli vrlo vrijedne zaključke povodom prijedloga zakona o vinu. Imamo i jedne promjene koje će biti u programu Sabatine u buduće, to je da će se evo proširiti program i uključiti neke nove institucije, tako da ćemo imati i više sudjelovanje međunarodnih institucija vezanih za vinogradarstvo i vinarstvo kao i nekih poznatih stručnjaka. To raduje, evo imamo rezultate, osim onog pokaznog vinograda od 500 sadnica loze, imamo i te programske novosti koje je donijelo ovo gostovanje. Uspješno gostovanje, mogu reći, u Primorsko-goranskoj županiji. Vidimo se i iduće godine. Jedva čekamo ponovni susret dobrih ljudi koji znaju kako se proizvodi, ali i kako se pravi vrhunsko vino. Živjeli!